Dobar vam dan. Vrijeme je za Vijesti plus običnog radija. Dragi slušatelji, dobar vam dan. Udruga Hrvatska uzdanica u suradnji s Hrvatskom maticom iseljenika organizira drugu večer hrvatskih povratnika. I to u četvrtak, 7. studenog, s početkom u 19 sati u hotelu Sheraton Zagreb. O ovom događaju danas ćemo u našim Vijestima Plus razgovarati s gospođom Beti Gel Jurić, jednom od organizatorica. Pa gospođo Jurić, prije svega dobar vam dan i dobro nam došli. I dobar vam dan i bolje vas našli, eto. Za početak nam ukratko predstavite samu ideju i cilj organizacije jednog ovakvog događaja. Cilj događaja je u biti druženje, to je glavni cilj i ponovni susret doseljenika, ljudi koji su došli živjeti u Hrvatsku i staviti u fokus zapravo povratak, a ne odlazak ljudi iz Hrvatske. To je možda eto, u kratkim crtama, ali uglavnom druženje. A ovo inače je druga večer hrvatskih povratnika, kao što smo i spomenuli, pa kako je to izgledalo prošle godine, možete li s nama podijeliti neke dojmove? Jako lijepo. Bilo je jako lijepo, bilo nas je oko 250, bilo je i veselo, ljudi koji se nisu dugo vidjeli su se ponovo susreli, izmijenili kontakte, brojeve, bili su neki kratki govori, uveseljavalo nas je odličan bend i bio nam je gospodin Mate Bulić, bilo je to veselo, trajalo do ranih jutarnjih sati i bilo je jako, jako lijepo zapravo, jako lijepo. Svi koji su bili prošle godine su rekli da će sigurno opet ove godine doći, da je baš bilo nezaboravno. Evo, nas zanima naravno i što to pripremate ove godine, barem onako nam nešto recite, naravno nećete nam sve otkriti. Pa, slično kao i prošle godine, uz male izmjene, opet će nam gost biti gospodin Mate Bulić, a on je isto bio oduševljen i rekao je kad god treba da će se on odazvat, bit će fina večera, bit će i tombola, surađujemo i sa udrugom Fra Mladen Hrkač, humanitarna organizacija koji pomažu ljudima koji se dolaze liječiti u Zagreb. Oni će organizirati bogatu tombolu koji prošle godine i eto, u kratkim crtama to je to. A kažite nam na koji način oni koji žele sudjelovati u događaju mogu doći do svojih ulaznica? Mogu poslati mail na adresu hr.uzdanica@gmail.com. Mogu nazvati na broj telefona 099-3883-555 ili mogu doći u prostorije Hrvatske uzdanice ponedjeljkom i petkom, adresa je Frankopanska 9, između 7 i 10 navečer i tamo isto mogu kupiti karte. Karte su 300 kuna, uključuju večeru od 4 slijeda, piće, dobrodošlice i neka pića i na stolu i odličan program zabavni, tako da to je to uglavnom. Evo, ako za kraj imate još nešto poručiti našim slušateljima. Hvala što ste naslušali, dođite se, družite s nama, neće vam biti žao. Evo vama, gospođo Beti, jedno veliko hvala što ste se odazvali našem pozivu. Hvala vama što ste nazvali. Pozdrav. Sve najbolje. Vama također. Čenja. Dragi slušatelji, u današnjim Vijestima Plus imali smo priliku razgovarati s gospođom Beti Gel Jurić, jednom od organizatorica događaja Druga večer hrvatskih povratnika. Ovaj događaj održat će se u četvrtak 7. studenog s početkom u 19 sati u hotelu Sheraton Zagreb. U nastavku slijede kratke reklame, pa potom najbolja domaća glazba.